i da vam pokažem kako izgleda naša vila sa bazenom na Maldivima. 278. Evo ga, krevet. Idemo u najbolji dio vile. Dobro, možda drugi najbolji dio. Kupaonica. Vanjski tuš. Samo sekundu, da otvorimo prema dolje. Evo ga. Vanjski tuš. Unutarnji tuš. WC. I idemo proći kroz spavaću sobu da izađemo van. Imamo bazen ovdje. Ali šta će nam bazen pored ovakve plaže? Gledajte ovo. Sviđa mi se ovo drveće ovdje za potpunu privatnost i gledajte ovo. Welcome to the paradise. A pogledajte vrijeme. Savršeno. Dakle, vruće, sunce,